večernji stari bar. Idemo u pozorište, ovde u okviru barskog ljetopisa ima predstav, se zove Realisti, a zagrebačkog nekog pozorište Exit. I da vidimo, će biti karata. Evo su ovi. Prva točka našeg realističkog govori o vječnim osobinama homo i hetero sapiens. O tri pokretača našeg veličanstvenog napretka. O zavisti, niskom samopouzdanju i beskrajnoj težnji da ako već ne možemo biti bolji, neka onda drugi barem budu lošiji. Moga dana, na kraju puta, lijepa naša, lijepa čao, lijepa čao, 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 jednoga dana, na kraju puta, vratit ću se tebi ja. Kad me dovezu u lijepom lijesu, o lijepa naša, lijepa čao, lijepa čao, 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 samo dopusti da svoje kosti u tvoju zemlju predam ja. Samo dopusti da svoje kosti u tvoju